Snage Jugovojske počeli su 26. studenoga 1991. napuštati najveću zagrebačku vojarnu Maršal Tito. U konvoju su se našli oklopni transporteri, sanitetska vozila, kamioni natovareni oružjem i labudice s tenkovima. Kolona je u pratnji hrvatske policije i promatrača Europske zajednice krenula prema autocesti Zagreb-Karlovac, gdje su ih čekale postrojbe evakuirane iz vojarne u Dugom Selu. Ispred vojarne okupili su se mnogi građani iščekujući toliko priželjkivan odlazak omražene vojske, koja je tijekom domovinskog rata svakodnevno prijetila Zagrebu i Zagrebčanima. Iz te vojarne, jugoslavenska je vojska prije pola godine krenula u obračun sa Slovenijom, ali je naišla na žestoke prosvjede Zagrebčana. Tada su pale i prve civilne žrtve u Zagrebu. Iz Maršalke je prethodnih mjeseci armija zbog navodne ugroženosti nebrojeno puta otvarala puščanu i topovsku vatru po Zagrebu. Stanari okolnih zgrada danima su spavali u skloništima, dok je u svom bijesu vojska pucala po zgradama, uništavala imovinu i palila stanove. Moguć udar iz Maršalke uspješno je spriječen njezinom blokadom. Odlasku jugovojske iz Zagreba prethodio je sporazum o povlačenju JNA iz Hrvatske. Naime, blokirane vojarne bile su jedan od glavnih izgovora kojima je jugoslavenska strana opravdavala agresiju na Hrvatsku. Zato je međunarodna zajednica na mirovnim pregovorima u Hagu i Ženevi inzistirala na dogovoru o mirnom odlasku vojske s hrvatskoga teritorija. Prema sporazumu, jugoslavenska se armija nije smjela koristiti iznesenim oružjem u borbi protiv Republike Hrvatske. U međuvremenu, hrvatske su zastave već bile izvješene na vojarnama u Dugom Selu i na objektima raketnog puka u Kerestincu. Time je glavni hrvatski grad konačno oslobođen stalne prijeteće opasnosti. Preko Karlovca, jugovojska se povukla u Bihać i Banja Luku, gdje se već nazirao novi krvavi rat.